Jeste li za jednu, ajmo reći srednju vožnju sa mnom? Idemo kroz Krčevine, ćemo proći ćemo kroz Jardol, proći ćemo Grbavicu, Marose i go nekako do same bolnice u Novoj Biloj. Može? Idemo. Ovdje ćemo nekako pokušati prijeći cestu, pa ćemo starom prugom dokle god možemo. Sad slijedi možda najgori dio. Prijeći ovdje cestu. Najbolje ovdje na pješački, najprije će nam stati. Uspjeli smo, prešli smo bez velikih problema. Sad smo već ušli u Krčevine. A ovdje, ovo ne mogu da ne napomenem, ovdje se nalazi geografski centar Bosne i Hercegovine. Evo ovdje na ovoj livadi, tu nekako u krugu ove trešnje, šta je ovo, neka voćka. I nema nikakvog obilježja. Utvrđeno je to i ono se nalazi ovdje. Kako to obilježiti? Dobro, uglavnom centar BiH je ovdje. Da mi nastavimo. Tko ne zna kuda ide staza stare pruge, to je biciklistička staza koja vodi od Lašve pa sve do Jajca. Ide ovuda. Možete ovim dijelom, a možete ovim gore. Pa odmah tu lijevo skrenuti poslije ovog znaka Preočica, a mi ćemo ovamo. Viš, ovdje se nalazi asfaltna baza, stvar mašine, Ađić. Mi smo sad nekako u zaleđeni poslovnog centra, Hrvatski dom u Krčevinama, a ovdje se održi kazanijada, evo, na ovom ovdje dijelu. Evo, to je taj dio. Ajde neka netko odgovori kad je napravljen ovaj dom. Evo kuda ćemo proći, a to možemo vidjeti i iz zraka. Nadajmo se da neće biti kiše. Uvijek neki paseka ima. Mali pasek. Bolje je ovdje mimo ceste prolaziti radi prometa. I naravno sigurnije. Manje buke, bolje čujete. Tako. Polako ulazimo u Jardol. I tamo ćemo nekako iza leđa starog ekonomika, sad dva i Kikija, proći. Tamo možemo vidjeti kako napreduje gradnja Hrvatskog doma ovdje u Jardolu. Gdje se sad točno nalazim? Pa iza leđa GMS-a. Iza leđa GMS-a.
što nisam ovdje prošao, ima već par mjeseci. Ova ovdje zgrada, to je nekad bilo od NK Jardol, koliko se ja sjećam. Sad je to nešto i prošireno. I tu je sad zgrada budućeg hrvatskog doma. Idemo vidjeti kako to izgleda unutra. Nekad su bile samo ovo ovamo, sad je tu prošireno. Jeste nogometno klub Jardol. A što će ovo biti široko. Nešto slika po tamu. Fino idu radovi. Odlično. Usput samo ovdje. Za ovo treba poprilično novaca. Kako se to finansira? Vjerovatno dobrovoljni prilazi i tako dalje. Evo, ovdje je nekad bio stadion, sad je stadion dole iza ceste, a ovdje se proširuju sad firme i ovdje se nešto gradi. Idemo vidjeti kako to izgleda iz zraka. Idemo dalje. Sad idemo prema Grbavici. I sve ovim dijelom u stvari ide staza stare pruge. Ovako komotno možete doći do Turbeta, recimo. Voziti se od Lašve. Pa imate stazu negdje 35 kilometara. Ćao, čao. Evo nas ovdje kod farme na Grbavici, sad ćemo ovamo gore desno da bi mogli proći kroz Marose. Ulazim u Grbavicu, finih kuća, sređeno naselje. Mace. Ako neko vidi svoj dom, okućnicu, slobodno neka ostavi komentar.
Evo ovdje mi kupimo meda. Dobar med. Šta je ovo? Iz ovog smjera sam došao i sad idemo ovamo dole prema Marosima. Ono gore je brdo, ovo selo gdje je džamija, to su Sadovače, a mi ćemo u ovom smjeru. Zdravo, zdravo. Ovo su Marosi. Vamo neki put. Gore se može prema crkvi. A mi ćemo pravo na plavu lagunu, čini mi se. Plava kuća, pa ćemo do bolnice. Što je ovo slatko. Sad idemo do pravo. Samo pravo. Ovo je novo naselje. Pozdrav Mario Mariolović. Prijatelju moj stari. Kako ide? Kad ćemo jedan krug veliki praviti, recimo ono, kao što smo za jezero Jesence.
tu smo na ovom raskrižju i opet tamo pravo do bolnice. Prešli smo raskrižje, ovo je Grginovo polje ili Grginovo. Pozdravim svog kolegu kad smo išli, Marko, kad smo išli u Međugorje biciklima. Možete se kod njega još išati. Nikad skuplji materijal nije bio, a nikad nisam vidio ni više kuća da se gradi. Ovdje dole možemo također na glavnu cestu. Ne, bolnica, to je naš cilj. Tu je ortopedska i rehabilitacijska pomagala. Dobri kukuruza. Kupuju, otkupljuju. Pozdrav Ivanu. Ivane. Kad dođemo do kapije ovdje na ulasku u bolnicu, tu ćemo se odjaviti. Tu je bolnica. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Krakova, Lamela. A ovdje Dubrava Dobri ćevapi, inače je to kafe, pizzerija, što je poznata po dobrim ćevapima. Dobro, evo tu smo kod bolnice, došli smo, prešli smo 8 km i 760 metara, hvala lijepa i vidimo se u nekom drugom videu.